Jozef Atila jedan je od najpoznatijih mađarskih pjesnika, ali i ikona mađarskog radničkog pokreta. Ispod njegovog kipa, u najpoznatijem radničkom kvartu Budimpešte, predsjednik Mađarskog saveza sindikata oštro kritizira novi zakon o radu i vladu koja ga je, prema njegovim riječima, donijela bez dijaloga sa socijalnim partnerima. Mađarski radnici su napeti zbog ovoga i mnogi radnici iseljavaju iz Mađarske. Sada im je već naporno, a ovaj će zakon ostaviti još manje vremena za porodični život. Upravo ovaj zakon mnoge dosad pasivne Mađare natjerao na ulice i onda kada ne idu samo na posao. Mađarska se bori s masovnim iseljavanjem stanovništva i nedostatkom kvalificirane radne snage. Ne mislim da je ovo dobar zakon jer ga poslodavci mogu iskorištavati. 400 dodatnih sati je jednostavno previše. Ovo pogađa samo 10% stanovništva. Ja osobno zbog prirode svog posla ne mogu raditi preko vremena. Mislim da je sve ovo preuveličano. Previše se prašine podiže oko ovog zakona. Mađarska vlada tvrdi kako ovim zakonom daje priliku onim radnicima koji žele dodatno zaraditi da to i učine. Zakon i dalje predviđa kako se radnici moraju složiti s prekovremenim radom, te ga poslodavac ne može nametnuti. No sindikati tvrde kako mnogim radnicima, ako odbiju prekovremene, prijeti otkaz. Kritičari tvrde kako bi poslodavci s isplatom prekovremenih sati mogli odugovlačiti čak i do 3 godine. Glasnogovornik mađarske vlade Zoltan Kovač napisao je na stranicama mađarske vlade kako bi poslodavci trebali isplatiti prekovremene u roku od mjesec dana. No upotrijebio je riječ trebali, a ne morali. Mađarski ministar za tehnologiju javno je rekao kako je njemačka automobilska industrija, koja je vlasnik velikih tvornica u Mađarskoj, zahtijevala povećanje prekovremenih sati zbog nedostatka kvalificirane radne snage. No nezavisni zastupnik u mađarskom parlamentu, koji je izbačen iz prostorija javne televizije, nakon što mu nije bilo dozvoljeno da u eteru pročita zahtjeve prosvjednika i oporbe, tvrdi kako su isti pritisak vršili i prijatelji premijera Viktora Orbana. Ovaj zakon ne pogoduje samo multinacionalnim tvrtkama, već i tvrtkama u vlasništvu mađarskih oligarha, tvrtkama u vlasništvu premijerovih prijatelja koji su vlasnici građevinskih tvrtki. Oni zapošljavaju sezonske radnike i njihovi prekovremeni sati idu u korist poslovanja njihovih tvrtki. Prosvjedi u Budimpešti utihnuli su do kraja tjedna kada oporba, studenti i sindikati najavljuju nove masovne prosvjede. No Mađari ne prosvjeduju samo u glavnom gradu, već i u drugim gradovima, pa čak i u dijaspori. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Budimpešta.